Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Započinje Dnevnik, a ovo su teme koje smo večeras izdvojili za vas. U Iloku obilježena 32. obljetnica progonstva Iločana. Dokumentarni film Istražitelj premijerno je prikazan u Hrvatskom domu u Vukovaru. Kroz film pratimo obilazak mjesta njegovih istraga na prostoru bivše Jugoslavije te susret sa preživjelim svjedocima etnički motiviranih zločina. Svjetski je dan kravate. Nastavnici i učenici iz srednje strukovne škole u Vinkovcima ovaj dan obilježili kreativnim radionicama. Prije 32 godine Iločani su pod prijetnjom JNA bili prisiljeni napustiti svoje domove i otići u progonstvo. U koloni se tog 17. listopada našlo oko 10.000 Hrvata s iločkog područja. Uz Iločane bili su tu i mještani Tovarnika, Lovasa, Sotina, Babske, Mohova, Opatovca i Šarengrada. Ilok su napustili preko mosta koji ga povezuje s Bačkom Palankom, a potom iz Srbije kod Lipovca ponovno ušli u Hrvatsku i završili u progonstvu. Tužna obljetnica obilježena je kolonom sjećanja te polaganjem vijenaca i upaljenih svijeća pod nos spomenika Svjetlost dolazi u Iloku. Nakon što su brojna sela u Slavoniji i Srijemu pala u ruke agresora i u kojima su se nakon okupacije dogodili nebrojeni zločini i likvidacije, ista sudbina mogla je dočekati i Iločane. Svojim zemljopisnim položajem praktični uronjen u područje Srbije, Ilok se nije mogao braniti i za mnoge je odluka o izlasku stanovništva iz grada bila teška, ali jedina ispravna. Iločani su jedni od rijetkih koji su izašli živi iz svog grada. Znamo svi što se događalo po drugim mjestima i isto tako mirnom integracijom su se uspjeli vratiti na svoja ognjišta. Zbog kompliciranog zemljopisnog položaja u Ilok je još u lipnju 1991. poslana prva gardijska brigada, odnosno legendarni Tigrovi. U Iloku su bili do zadnjega dana. Tigrovi su bili nazočni ovdje u Srijemu. Danas ne obilježavamo samo dan progonstva Iločana, nego i dan kada su Tigrovi otišli u proboj preko neprijateljskog teritorija da bi nekoliko dana kasnije se ponovo našli na teritoriju Republike Hrvatske. Tigrovi su iz Iloka izašli kroz proboj, a ostali na temelju političke odluke tadašnjeg državnog vrha grad su napustili u konvoju. Tog 17. listopada od ranih jutarnjih sati formirala se kolona kojom će nešto kasnije Iločani i stanovnici koji su već prognani iz okolnih sela te spas pronašli u Iloku otići u neizvjesnost. U sjećanje na te dane u Iloku su položeni vijenci i svijeće pod nos spomenika Svjetlost dolazi. U prigodnom programu prigodne i poruke. Zajedništvo je ono što ponovno moramo nekako izgraditi kao što smo imali 1991. jer smo vidjeli u zajedništvu što sve može se napraviti. Budimir je potrebu o zajedništvu dodatno pojasnila. Moramo sve one živote braniti. Živote nerođenih, živote naših građana. Moramo paziti na zakone koje donosimo da ne ugrožavamo svoje stanovnike. Da ništa ne može imati prioritet ispred naših građana i onoga što je zapravo Hrvatskoj bitno. Prema posljednjem popisu stanovništva Ilok ima osjetno manje stanovnika nego 10 godina ranije, a pogotovo u odnosu na prijeratno razdoblje. I dok je grad te 91. godine napustilo 10.000 stanovnika, danas ih u Iloku i mjestima koje mu administrativno pripadaju živi tek nešto više od 5.000. Broj ljudi uopće nije toliko bitan. Bitno je raditi da imaju kvalitetan život, bitno je omogućiti im da od svoga rada mogu živjeti, da ne čekaju subvencije za knjige, za školovanje, nego da doista od svojih plaća mogu dostojanstveno živjeti. Gradska je uprava, zaključila je Budimir, donijela jako puno mjera koje na razne načine podižu kvalitetu življenja na krajnjem istoku Hrvatske, no svemu unatoč i Ilok je, poput ostatka zemlje, zahvatio demografski slom. Ilok se ne razlikuje puno od drugih dijelova Hrvatske. Razlikuje se u tome što se kod nas i kad se jedna obitelj iseli, nama je dan žalosti.
Okrutna ubojstva, torture, bijela traka na rukama Hrvata kao znak raspoznavanja i nacionalne pripadnosti, mučenja i silovanja žena samo su jedan dio strahota koje su preživjeli mještani Lovasa koji su nakon toga protjerani. U toj općini od 10. do 18. listopada ubijeno je 87 Hrvata. Lovas je mjesto koje je poslužilo za realiziranje sulude srpske ideje čišćenja minskog polja tijelima mještana koji su natjerani kroz njega proći. Na novo otvorenom spomen području Minsko polje, mještani, predvođeni svojom općinskom načelnicom, zapalili su svijeće i položili vijence za sve poginule branitelje i civile u Domovinskom ratu. Prije točno 32 godine pripadnici bivše Jugoslavenske armije, nekoliko dana nakon što su ušli u mjesto Lovas, izdvojili su skupinu od 51 mještana, te ih natjerali da pod prijetnjom oružjem, držeći se za ruke, hodaju kroz Minsko polje. 21 osoba tada je poginula, a 14 ih je ranjeno. Bio sam u toj grupi, ja sam bio tu u selu, do Badnjaka. Prošao sam jedan dio tog zla. No imao je, kaže, sreću da je bio dio takozvane radne grupe koju je srbočetnička vojska koristila da im odrađuje najteže poslove. Tu su bili miješani i naši tovarnički dečki, mislim Srbi, koji su poznavali imena i brata i prozivali i onda su normalno izživljavanja se vršila radi brata na meni. E onda taj 17. kobna noć, mučenja cijelu noć. Ako si sagnio glavu, dobio si batina. Ako si gledao njima u lice, dobio si batina. Ako si tražio da ideš na WC, dobio si batina. Sljedećeg jutra, 18. listopada, nastavlja Došen, Srbi su odvojili 51 čovjeka i u koloni ih poveli na unaprijed pripremljen i pomno režiran put, koji je značio gotovo sigurnu smrt, pod izgovorom da idu brati grožđe i jabuke. Dotjerao ovamo na Minsko polje u koloni, navodno u berbu grožđa, a zapravo na ovu poljanu iza nas na kojoj je bilo postavljeno Minsko polje. Još noć uoči, znači 17. navečer, ovdje su ih natjerali da idu ovom livadom i da se drže za ruke, da nogama kose travu i u leđa su pripadnici tadašnje JNA zapravo uperili oružje i pucali prema njima. Za to vrijeme u selu Došen je slušao rafale i mine koje su pucale pod nogama ljudi, ni sam ne znajući što se točno događa na livadi. Mi smo to slušali, oko 10 sati su se počele čuti granate i pucnje. Padom prvog Lovaščanina mine su se aktivirale, no ljudi su morali hodati dalje. Dečki na Minskom polju ležali tu već, neki su odvezeni za Mitrovicu, u bolnicu u Mitrovicu i onda smo mi drugi dan išli i kupili te leševe. I to je samo dio strašnih zločina koji su se tada događali na području ove općine. Zapravo znamo da je iz masovne grobnice Lovasa shumirano 68 žrtava. Njih još 10 je shumirano iz pojedinačnih grobnica, a ukupno 90 mještana općine Lovas nam fali 89 poginulih ili ubijenih i jedna nestala osoba. A za te zločine još uvijek nije izrečena pravedna kazna. I to Lovaščanima ostavlja gorak okus u ustima. Jednostavno, neki su dobili amnestiju, ne mogu im ništa, navodno. Naša svjedočenja, mi to gledamo kao vjetar u prazni. Nažalost, nitko nije još kažnjen za ta zločine i ta zlodjela, iako se sud u Beogradu vodio za 14-oricu izvršilaca, naredbodavaca. Proces koji je uvijek iznova vraćan na ponovni postupak trajao je gotovo 15 godina. Srpsko pravosuđe otezalo je s postupkom. Kako su godine prolazili, tako su nažalost umirali i svjedoci. Umirao je i dio onih osumnjičenih za zločin. Za taj strašni i tragični zločin zapravo je dosuđeno 20 godina zatvora. Cirba je dodala i kako se tu uopće ne može govoriti o kazni, nego o zločinu bez kazne. Inače, sinoć, večer uoči polaganja vijenaca, podnos spomenika žrtvama ovog stravičnog zločina, Lovaščani su organizirali molitvjeno bdjenje. I to u dvorištu strojne radionice, iz kojeg su njihovi sumještani odvedeni na ovo polje smrti.
Haški istražitelj masakra na Ovčari nakon 30 godina vraća se na poprište zločina. Najkraći je to opis dokumentarnog filma Istražitelj koji je sinoć premijerno prikazan u Hrvatskom domu u Vukovaru. Glavni protagonist je Čeh Vladimir Dzuro, bivši istražitelj Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju u Hagu koji je godinama prikupljao dokaze protiv ratnih zločinaca i počinitelja etničkog čišćenja. A njegova dva najveća slučaja bili su masakr na Ovčari i uhićenje ratnog gradonačelnika Vukovara Slavka Dokmanovića, te istraživanje etničkog čišćenja u sjeverozapadnoj Bosni i Hercegovini. Redatelj filma, koji je nastao u češko-hrvatskoj koprodukciji, je Viktor Portelo, a temeljen je na knjizi Vladimira Dzure, Istražitelj demoni Balkanskog rata i svjetska pravda. U bolnici je jedna žena dala otprilike 10 ili 20 tisuća dinara. Jer mi mislili smo da imamo su zaradu, jel? I mi ravno na Ovčaru. Dragutin Berghofer, jedan od rijetkih preživjelih s Ovčare, neumorno je tijekom tri desetljeća svjedočio proživljenim mukama. Njegovim i njegovih supatnika koji nisu imali sreću izaći živi s najuzloglašenije farme u Evropi. No nije mu bilo teško učiniti to još jednom za potrebe dokumentarnog filma Istražitelj. Odeh je ušao posle mene, ušao i Siniša Glavašević. Kad ga je Dokmanović vidio i njegovi, posebno su tukli Sinišu Glavaševića. A upravo su Ovčara i uhićenje ratnog gradonačelnika Vukovara Slavka Dokmanovića te istraživanje etničkog čišćenja u sjeverozapadnoj Bosni i Hercegovini najveći slučajevi Čeha Vladimira Dzure, bivšeg istražitelja Međunarodnog kaznenog suda za bivšu Jugoslaviju u Hagu i protagonista dokumentarnog filma Češko-Hrvatske koprodukcije koji je premijerno prikazan u Hrvatskom domu u Vukovaru. Istražitelj je film češkog redatelja Viktora Portela. Temelj filma je istoimena knjiga Istražitelj Vladimira Dzure, koji je ujedno jedini češki istražitelj Međunarodnog kaznenog suda za zločine u Jugoslaviji u Hagu. Kroz film pratimo obilazak mjesta njegovih istraga na prostoru bivše Jugoslavije te susret sa preživjelim svjedocima etnički motiviranih zločina. Iako kino premijeri nije nazočio, publici se Dzuro u oči početka filma obratio putem videolinka iz Washingtona. Poruku je pažljivo poslušao i Dragutin koji je stigao na vukovarsku premijeru, a živo se sjeća i prvih susreta s Vladimirom. Izvanredan čovjek, on nas je čuvao prvi put kad smo bili u Hagu. Uz Dragutina u filmu se pojavljuje i danas pokojna doktorica Vesna Bosanac, koje ovo jedno bilo i posljednje pojavljivanje pred kamerama. Svoje viđenje dala između ostalih i Danilka Dokmanović, supruga Slavka Dokmanovića koji se ubio u Haškoj ćeliji, ali i talijanska novinarka Milena Gabanelli, sudionica jedne od najsramotnijih ratnih propagandi svih vremena, one od 40-ero zaklane djece u Vukovaru. Kroz svjedočanstva, iskaze, arhivske materijale Dzuro s poprišta zločina 30 godina poslije, kako u Vukovaru, tako i u Sanskom mostu, daje svoju perspektivu na cijeli tijek događanja. A pod naslov filma Istražitelj je Kad pravda nije dovoljna. Naime, kako je navedeno i u najavi, napeta istraga je usprkos dobro prekrivenim tragovima i sputavanju politike dovela do progona ratnih zločinaca, ali ne i osjećaja izvršenja pravde, jer ni nakon 30 godina od završetka rata, haška pravda još uvijek nije donijela za cijeljenje rana i obeštećenje žrtvama ratnih zločina. Nije baš ugodno ostati živ nakon 250 mojih prijatelja. Malo ti je neki put i neugodno, ali imao sam sreću, ostao sam živ, ali ja istinu sve kažem, od A do Ž. Nakon Vukovara Istražitelj će biti prikazan u Zagrebu 24. listopada.
Inače, film su financijski podržali Češki filmski fond, Hrvatski audiovizualni centar, Grad Zagreb i Vukovarsko-srijemska županija. Danas se obilježava Svjetski dan kravate. Pomalo neobična atmosfera vladala je središtem Vinkovaca u ranim jutarnjim satima. Na ovaj poseban dan, 18. listopada, Vinkovci su zračili čarolijom jer su se dva hrvatska velikana, Ban Josip Šokčević i prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, pojavili u središtu grada noseći svoje mega kravate, koje su postale zaštitni odjevni simbol cijelog svijeta, a koje su Hrvati ponosno lansirali. Svjetski dan kravate i Vinkovčani podsjećaju na ovu važnu hrvatsku inovaciju. Povodom dana kravate organizirali smo izložbu naših učenika u sektoru mode, tekstila i kože da bi pokazali šta sve naši učenici rade ovdje u školi, a i izvan nastavnih aktivnosti. Ove godine škola je priredila atraktivne instalacije u samom središtu grada kako bi obilježila ovaj poseban dan. Dan koji širom svijeta odaje počast jedinstvenom i prepoznatljivom modnom dodatku koji su Hrvati ponosno donijeli svijetu. Dan kravate smo pripremili danas. To je modni detalj koji su izumili Hrvati, koje je izazvalo veliko zanimanje Parižana, koji su od uvijek bili u svijetu mode. Oni su je nosili a la croate, što znači na hrvatski način. I u prezentaciji smo pripremili odjevne predmete koji su se izrađivali upcyclingom. Na ovaj poseban dan Srednja strukovna škola u Vinkovcima bila je epicentrom svečanosti. S ponosom su organizirali atraktivne instalacije koje su podsjetile se prisutne na izum s hrvatskim potpisom, kravatu. Ovogodišnje događanje imalo je poseban značaj jer su se u centru pažnje našli velikani hrvatske povijesti Ban Josip Šokčević i prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, obučeni u svoje prepoznatljive mega kravate. Ovo smo organizirali da bi naša zanimanja promovirali u prvom redu, a i ujedno obilježili ovako jedan važan dan u našoj struci, a i u svijetu, Međunarodni dan kravate, jer znamo da su nosili naši vojnici kravatu, odnosno rubac, vezali oko vrata u ratu 10-stoljetnom. Ovo obilježavanje je još jednom podsjetilo se prisutne na bogatu hrvatsku povijest i nasljeđe koje se proteže kroz vlastite kreacije i simbole poput kravate. Iako su godine prošle, kravata ostaje simbol elegancije i stila zahvaljujući hrabrim Hrvatima koje su je donijeli svijetu. I na kraju smo od Dnevnika, poštovani gledatelji. Još samo riječ dvije o najvažnijim vijestima dana. U Iloku obilježena 32. obljetnica progonstva Iločana. Dokumentarni film Istražitelj premijerno je prikazan u Hrvatskom domu u Vukovaru. Kroz film pratimo obilazak mjesta njegovih istraga na prostoru bivše Jugoslavije, te susret sa preživjelim svjedocima etnički motiviranih zločina. Svjetski je dan kravate. Nastavnici i učenici iz Srednje strukovne škole u Vinkovcima ovaj dan obilježili kreativnim radionicama. I bilo bi to sve, poštovani gledatelji, u večerašnjem Dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. Sutra smo ponovno zajedno od 18:30. Lijepi vam pozdrav.